Dobar dan, to je dobro večer, ne znam da li se smrklo. Uglavnom, ja bih prvo da čestitam svim nagrađenim i laureatima i mislim, ja mogu govoriti u svojima, nadam se da i oni dijele moje mišljenje, da je nekako posebna čast, posebno priznanje i poseban emotivni odjek u srcu čovjeka kada dobije nagradu od grada iz kojeg je potekao i u kojem je negdje spoznao sve svoje prve emocije, prva društvena događanja, od izlazaka sa drugovima do prvih ljubavi, do treniranja fudbala, do šetanja Keom kraj Save, prvih svirki. Ja sam to negdje sve doživio u ovom gradu i gdje god da krenem, gdje god da radim, gdje god da putem, nekako uvijek sa ponosom ističem da sam ja glumac iz Gradiške. Mnogi me pitaju kada dajem neki intervju i govore da sam ja glumac iz Banja Luke, ja im kažem ja sam glumac koji živi i radi u Banja Luci, ali sam glumac iz Gradiške. Tako da mislim da je to negdje elementarno kućno vaspitanje, da čovjek negdje sa sobom nosi uvijek ono odakle je potekao, jer inače nema čemu da se vrati, a kad nemamo čemu da se vratimo, onda ni sam put nema nikakvog smisla. I mislim da je čitava ta negdje elipsa koju mi pravimo u životu, na kraju krajeva zahtjeva od nas da budemo ponosni, da budemo zahvalni ljudima koji su nas formirali, okolini koja nas je formirala. Ja se ovim putem zaista zahvaljujem na ovoj nagradi i počastovan sam jako i ovo je negdje prvi put da dobijam nagradu od mjesta iz kog sam uvijek sam do sada dobio pozorišne nagrade i ovo je nekako nagrada koju ću posebno nositi u svome srcu i nadam se da ću svojim radom i zalaganjem još nekako više pokušati i pronijeti dobar glas u gradu na Savi koji eto već godinama i godinama ovdje živi i radi sa nama i nekako od svih nas izvlači najbolje. Hvala.